Molitva svetog Antuna blaženoj djevici Mariji. Molimo te, gospođo naša, ufanje naše. Ti, zvijezdo mora, prosvjetli svoje sinove, koji su pregaženi uzburkanim morem grijeha. Daj da stignemo u sigurnu luku oproštenja, te radosni s tvoje zaštite možemo dovršiti svoj život uz pomoć onoga kojega si nosila u svome krilu i kojega su hranila tvoja sveta prsa, njemu čast i slava u sve vijeke vijekova. Amen. Gospođo naša, jedina nado naša, molimo te prosvjetli naše pameti svjetlom svoje milosti, očisti nas sjajem svoje čistoće, ugri toplinom svoga pohoda, i pomiri nas sa svojim sinom da možemo zaslužiti stići do sjaja Tvoje slave. Uz njegovu pomoć koji je po anđelovu navještenju preuzeo od Tebe slavno tijelo i devet mjeseci stanovao u Tvom krilu. Njemu čast i slava u sve vijeke vijekova. Amen.